definitivno je dokazano da i stil života i način prehrane i genetski predispozirajući faktori i mnogi, mnogi drugi faktori utječu na pojavnost zloćudnih bolesti. Međutim, svjedoci smo da se razvoj medicine i tehnologija i pametnih lijekova u posljednjih 20 godina enormno napredovao i da danas se u to postale u biti kronične bolesti koje se dobro i kvalitetno liječe i vjerujem da će u budućnosti još kvalitetnije se medicina i moderne tehnologije suočiti se sa ovim bolestima i doprinijeti što većem postotku izlječenja.